Marco con Turbo Wicked. Pozdrav ljudima u Čirilu Metatskom, pozdrav ljudima na Katarininom, pozdrav svima onima koji su još uvijek u Radićevoj. Hvala vam ljudi što ste došli. Ima nas na tisuće. I to samo govori koliko toga se može promijeniti u samo tjedan dana. Zamislite što možemo napraviti u narednim mjesecima. I zato danas više neće govoriti o Plenkoviću, niti o Turudiću, niti o HDZ-u. Dakle, čuli smo vas tu noć, čuli smo da hoćete doći ovdje i zajedno sa nama reći da vam je dosta. Jer su oni sa svojim strukovnim školama ovdje bili zadnji i nisu mogli naći dostojno plaćen posao u struci, a posao koji vole. Jer brata nisam vidjela 5 godina, a najstariju sestru 4. Jer se mlađa sestra vratila i već gleda gdje će ići dalje živjeti, jer ovdje nema što tražiti. Jer sam se neki dan slomila u razgovoru s mamom o mom stambenom pitanju. Još uvijek živim s njom sa svojih 27 godina. Radim u prosvjeti, posao koji volim, imam i mali obrt, ali si ne mogu priuštiti živjeti sama. Ne mogu ni kupiti stan, ne mogu ga ni rentati, a da nije 15 kvadrata. Jer ja koja sam uvijek govorila da želim biti ovdje, da ne želim ići van jer mi je Hrvatska prekrasna, sada stvarno više ne znam. Jer ministar koji ubije čovjeka dobije posao na fakultetu, a gospođa koja prodaje povrće da preživi završi u zatvoru jer nema papire. Zbog nepravde dolazim da vide da nam je dosta! AP odlazi! AP!